praksa je bila šokirana što su... ali ne može ništa ona tu napraviti. Dobro. Mi smo jednostavno u jednom začaranom krugu. Evo, dođite tu, samo malo, evo mlada dama. Evo, ja se ispričavam i ja bježim. Hvala lijepo. Evo, dođite tu samo sekundu, sve okej, srećemo, riješite smo nas, došli tu radi vas. Evo ovako. Napokon, ovako. Evo, ime prezime. Tonka Jukić. Znači, poznanik jučer na kavi dolazi sa zavijenim prstom. Bio je na hitnoj. Dolazi na hitno. On je imao COVID potvrdu. Dolazi na hitnoj. Gospodin u staklarskoj opremi, znači staklar je, dolazi sa porezanom rukom, sa ručnikom kućnim iz kojeg kaplje krv. Dobro. Znači rana sa sjećanje cijeli. Imate li COVID potvrdu? On je blijed, dovučenje tamo, blijed koliko je izgubio krvi. Nema. Hop, ništa ne prima, nego ga šalju da se COVID testira. Tamo čeka 20 minuta COVID test. Tek tada je zašivena mu rana. Dakle, vi hoćete reći da je čovjek mogao umrijeti od rane? Vidite što se događa u bolnicama, zašto ne odete u bolnice? Zašto ne odete ispred bolnice i pitati što se događa? Zašto se lijekovi koji su znanstveno dokazani na ovaj slučaj, dakle vi hoćete reći da je čovjek došao sa razrezanom rukom i da mu niko nije to išao sanirati po hitnom, nego da ga je tražio administrativan papir. Rana je oprana. Poslali su ga na COVID test i onda se vratio i onda su me zašli. Znači čovjek je bio blijed koliko je krvi izgubio, imao je kućni ručnik koji je bio natopljen krvi. Ja vas ovako molim. Rekli ste malo pre da nemate vremena za izjavu. Ja vas ovako molim da prihvatite da ste vi dio ovoga, da ste vi odgovorni. Ne možete se pravdati da vam je to posao. Vaša je dužnost transparentno izvještavati. A to znači sve strane saslušati, istraživačko novinarstvo istraživati. Ja znam da vi morate zaraditi za svoj kruh, ali moramo i mi. To ne znači da moramo raditi kontra naroda i da morate raditi gluposti. Ja vas pozivam sve. Ako vas tjeraju na nešto, ako vas tjeraju da radite nešto što nema smisla, doće vrijeme i na vas, nećete taj kruh imati. U svakoj bolnici se to događa. Ne primaju terapije. Nema kemoterapija. Nema kemoterapija. Ako nije osoba cijepljena. Ako nije osoba cijepljena. Čovjek je umro. Bila je preskonferencija njegove obitelji. Jer je imunokompromitiran. Znači mora ići na kemoterapiju. Znači te osobe ne bi nikako smjele se cijepiti. Rekao me doktor da neće dobiti terapiju dok se ne cijepi. Čovjek je se cijepio, nakon 3 dana je umro. Ljudi moji, nemoguće da vi to ne znate i da vi toga niste svjesni. Nemoguće, oko vas ima sigurno ljudi koji nisu dobili medicinsku skrb iz razloga jer nemaju COVID potvrdu. Ja sam prije 3 dana izašla iz izolacije. Ne pada mi na pamet tu potvrdu koristiti za ići negdje. Jer je to segregacija. Isteće ta potvrda. Šta ćemo onda? Hoće ovi ljudi koji su danas, evo već sam izašla na portal. Hoće ti ljudi, ti policajci, mi smo dobili zapovjed. Šta kad dobiju zapovjed da tu pušku upere u svoj narod, u svog susjeda, u svoju majku, oca ili nekog trećeg? Ne možemo se više pravdati da je to naš posao i da nam treba kruh na stolu da zato to radimo. Primite odgovornost i okrenite leđa sistemu koji je u službi plaćeničkih mafijaša. Krenite se narodu. Ljudi moji, čeka nas 10 godina pakla. Ovo nema veze s pandemijom. Mi nismo ravnozemljaši. Nemojte sad čekati i tražiti nekoga ko gura ruku u gaće i trljaje po glavi i prikazivati nas debilima. Ja sam visoko obrazovan. Ja radim terapije ljudima. Ogroman broj mojih klijenata nakon cjepiva ima nuspojave. Ogroman broj, znači, od trnjenja, neobjašnjivi trnci, znači nema nigdje nekog problema, tahikardije, menstrualni ciklusi, paraliza lica, to da ne spominjem, neplodnost.
moji, šta radimo mi? A koji će posljedice? 100% procijepljeni narod sa COVID potvrdama nije zaustavio pandemiju. Pa je to zdrava logika da se okrenemo nečem drugom i da saslušamo struku? Virus ne može nestati zato što se non stop procijepljujemo. I krenit ćemo cijepiti djecu koji imaju veću mogućnost statistički da umru ili razviju teži sindrom. Prije će avion ih udrit nego to. Mi idemo cijepiti djecu sa lijekom koji nije istražen. Jer se na nekome mora eksperimentirati, sinoć je rekao Pustite mlado damu da kaže. Ja sam za, ako će se neko cijepiti, nek se cijepi. Neistraženo cijepivo, da se uvjetuje s tim. A ni to nije jamstvo. Ni to nije jamstvo. Ja mogu još pola sata pričati o remdesiviru i ostalim lijekovima. Što je, ne znate, ja vam vidim u očima da vi ne znate što je to. To je vaš posao, gospodine, da istražujete. Zašto se ivermektin zabranjuje? Drugi dan nakon što sam uzela ivermektin mi je nestala temperatura. Znate kako sam došla do njega? Ne, od veterinara, nego sam dobila ivermektin za ljude. Hidroksiklorokin. 160 znanstvenih studija dokazuje da se ivermektin pomaže u prvim stadijima. I šta se sad događa? To im ne paše. Zato što onda EDA ne može odobriti lijek i cjepivo koji nije prošlo testiranje i koji nije prošlo kliničko ispitivanje. U slučaju da ima lijek koji pomaže. I onda sabotiraju i rade znanstvene studije i daju doze koje su nenormalne da ubiju ljude i da kažu, evo vidite, to ne funkcionira. Dok god postoji nešto što može pomoći, ne može cjepivo biti odobreno. Cjepivo nema odobrenje. Ovo nije cjepivo, ovo je u testnoj fazi, ljudi moji. Idemo djecu cijepiti u domovima, jel imate tu informaciju? U domovima za nezbrinutu djecu prvo cijepe djecu koja nemaju roditelje, onda kreću na svu ostalu. Paraliziranu bolesnu djecu Stančić. Jel vi imate tu informaciju? Odite tamo. Ljudi moji, ovo nema veze sa HDZ-om, SDP-om, pljucanje po HDZ-u i krađi zadnjih 30 godina. Nema veze sa lijevima, s desnima, s vjernicima i nevjernicima. Ovo ima veze sa tim da nas čeka 10 godina pakla ako se mi ne probudimo. Jel ne funkcionira? Jel imamo dokaz da zemlje koje su uvele COVID potvrde, koje imaju duplo cijepljenje, znači 2 puta cijepljenje, i booster dozu, To je istina. i booster dozu, i ne funkcionira. A šta mi radimo, Tu gospodine? kod nas i postoje neki znanstvenici koji su govore već Ali ne duže mogu vrijeme. doći, gospodine. Isti ti znanstvenici govore da dok se god procijepljuju da će virus mutirati, mi ćemo stvoriti super virus koji neće niko moći zaustaviti. Šta radimo mi? Zašto ne izvještavate o ugovorima koji su kriminalni? Europska unija, ugovori sa proizvođačima cjepiva. Ucijenjene su države, ne mogu se izvući iz tih ugovora. Cjepivo ne funkcionira. Ako ne funkcionira, gdje su liječnici da nađu nešto drugo? Zašto se sabotiraju lijekovi koji funkcioniraju? Zašto moja liječnica mene mora pitati gdje si nabavila ivermektin Bravo? Ljudi moji, vi ste novinari. Ne možete ići. Ja se ispričavam na paraleli, ali moram je povući. Pitali su Hitlerove vojnike zašto ste to radili. Imali smo naređenje. Ljudi moji, ostaćete bez kruha i ovako i onako ako ovu agendu, ako je ne prestanete podupirati. Ne možete se izvlačiti više da ste gladni kruha i da morate donijeti i zaraditi za svoj kruh. Jer ga nećete imati. Gdje je otvorena rasprava? Otvorene rasprave nema. A što mislite zašto je nema? Zašto stalno se jedno te isti stručnjaci vrte, a svi drugi stručnjaci koji dogovore suprotno ovo što vi govorite ne sa iz javnog prostora? I ostale televizije dobili su ogroman input novca da ova agenda prođe. Dobili su ogromnu količinu novca da cenzuriraju. Da se stvori histerija i da se može raditi onda šta god. Jer kad je narod u strahu, može da mu radi šta god. Ti su sad drugi novinari. Neće. Ja sam prošli put bila na prosvjedu.
10 ljudi je intervjuirano. Od toga je 9 dalo znanstvene radove. Bilo je par liječnika. Bilo je par infektologa. Dali su izjave. Znate čiju su izjavu prenijeli? Od čovjeka koji nema veze sa životom šta priča. Dobro, hoćete reći da mediji namjerno dođu i selektivno izaberu nekog da bi difamirali cijeli skup, to ćete reći? Vi stvarno mislite da je na trgu bilo 15.000? Niži četveroznamenkasti. Vi stvarno mislite da su svi prosvjednici tamo bili ljudi koji češu stražnicu i razmazuju se po glavi? Zbog čega se to radi? To su bijele laži, gospodine. Zbog čega se to radi? Zbog čega se nas, visoko obrazovane ljude, pokušava prikazati debilima, ravnozemljašima? I kako se sjećate? Ja sam malo to pratio. Dakle, narativ je išao u smislu da su tamo ljudi koji su neobrazovani, da se ne informiraju. Ja sam imala koronu. Ja nisam bila na tom prosvjedu. Mogu reći kako se osjećam ovako. Segregirano, izopćeno. Što kažete na ovo? Kad su uvedene COVID potvrde, zapravo, jučer sam gledao reportažu na televiziji, bila je prilično korektna. Kažu ljudi za stolom sjede pa se svađaju familije. Zapravo ovo je sad postao mali rat na mikrorazini, ako se to dobro... To je cilj. To je cilj. Razvojiti ljude, zavade pa vlade. Razvoji ljude da ne mogu napraviti što god će. Vi nam jako teško danas. Teško, normalno da me teško. Prijateljstva padaju, gube se prijateljstva. Gledam ljude, gledam policajce koji gleda u mene. Činite da sve ovo što se događaju u medijima, da je stvorilo da su ljudi kada su bačeni u nekakav trans psihički. Ljudi se bacaju u trans zadnjih 20 godina u društvenim mrežama sa stvaranjem lažnog osjećaja sigurnosti, sa oduzimanjem ikakve volje da se dignu iz kauča jer misle da su frajeri na Facebooku. A što kažete kad gospodin Beroš kaže, to je neki dan rekao, ja nisam opet mogao vjerovati da on opet ponovi istu tezu. On je rekao da stoji iza priče da COVID potvrde služe proširenju ljudskih prava, ne ograničavanju. Kako vi to komentirate? Kako komentiram? Zbog čega ste vi danas tu ako je to tako? Imamo slučaj u Rijeci gdje je doktorica sa COVID potvrdom širila zarazu po svim odjelima. Imamo, ako ne vjerujemo zdravim očima, onda imamo druge zemlje kojima je uvedena COVID potvrda koja nije postigla apsolutno ništa, nego je postigla to da ljudi koji imaju COVID potvrdu imaju osjećaj lažne sigurnosti i šetaju okolo i ne pridržavaju se nikakvih mjera. Vi zapravo hoćete reći da je to administrativna dozvola za širenje virusa? Da je sredstvo ucjene. Da je to sredstvo da se ljudi segregiraju, da je to sredstvo da ljudi ostanu bez posla, da je to sredstvo da provedu sve ono što žele provesti. I koje je rješenje? Koje je rješenje? Pa evo za početak da novinari izvještavaju onako kako je. Evo užimo taj dio. Super, izvještavaju onako kako je. Druga stvar, najveći znanstvenici, najveći stručnjaci iz područja virologije, imunologije i ostaloga nemaju pravo glasa i ne mogu doći u medije. Da se njima da pravo glasa i da se njih posluša. Da ne slušamo jednu te istu stranu. Ako nešto očito ne pali, a 2 godine ne pali, znači bilo je cijepite se, bit ćete slobodni. Sada se 2 puta cijepljeno, a ipak smo se zafrkali, treba 3. put. Jer vi znate šta se događa nakon svakog cijepljenja? Imunitet pada. Sa svakom novom dozom će vam imunitet dodatno padati. Vi ćete biti ovisni o umjetnom imunitetu. A to znači da svi oni koji se non stop cijepe na svaku običnu gripu ili bilo kakav virus i bakteriju se neće moći izboriti s tim. Znate šta ja hoću? Samo da se izvještava onako kako je. A šta kažete na ovu sociološku? To mi je isto zanimljivo. Dakle, mi danas imamo ljude, mi smo se prije svađali ustaše, partizani, vamo tamo. Danas je rat na cesti, za ručkom, u dućanu, kod frizera, 3 puta veći oko jesi cijepljen, ne cijepljen. Dakle, stvorila se jedna histerija i izgleda da ovi mainstream mediji od te... Ko je stvorio histeriju? Ko je stvorio histeriju? 2018. RTL danas izvještaj iz bolnice Fran Mihaljević, ili možda se varam, moli se zašto respiratora jer je jaka sezona gripe i puno ljudi je završeno na respiratoru. Znate koliko ima slučajeva gripe ove godine? 0.
Ko stvara, gospodine, tu histeriju? Zato sam tu. Ko je stvorio histeriju? Nije histerija stvorena slučajno. Vi izravno sa svojim izvještavanjem pumpate tu histeriju. Evo i vama, mladi gospodine, koji ste ušli. Evo, što bi vi ovako? Ja zapravo shvaćam vas vrlo su dobro upućeni u neke stvari. Ja još nisam 2% rekla onoga. Dajte mi recite, evo, ako je sad gospodin Plenković sluša, možda ako će pogledati u sniku, ako gospodin Beroš koji je rekao da COVID potvrde šire proširenje ljudskih prava. I kad svaki dan vidim ovaj prosvjed, ono što je nevjerovatno je da ovdje na ovom prosvjedu ja sam pratio svaki su i različiti ljudi. I oni koji slušaju Thompsona, i oni koji slušaju Punk, i oni slušaju koji... Dakle, ovi prosvjedi su ujedinili sve. Što bi vi poručili gospodinu Plenkoviću i Berošu? Jer meni se čini da su oni rekli na onoj presici, mi to moramo napraviti. Netko od nas to traži iz Brisela. Jer vi stvarno, ok, pitate me tako da imate odgovor. Jer mislite da oni mogu nešto napraviti? Znači, član Europske komisije iz Rumunjske je zatražio ugovor Europske unije sa farmaceutskim kompanijama. Znate kako je dobio ugovor? Totalno zacrnjen. Znači, vlade su ucijenjene. Vlade nemaju autonomiju koliko će cjepiva naručiti, što će biti s tim cjepivima. A jako se shvatio, vi hoćete reći da globalističke korporacije i neke organizacije kroz ovu pandemiju vrše pritisak na vlade i ucijenjuju ih. Kako drugačije objasniti? Kako drugačije objasniti da cjepivo koje ne funkcionira se siluje? Da idemo cijepiti djecu sa cjepivom koje nije istraženo, koja imaju skoro pa apsolutno nikakvu mogućnost da razviju teži oblik bolesti ili umru, mi ih idemo cijepiti sa cjepivom koje nije istraženo. Kako objasniti to? Nego da su ucijenjeni. Pitat ću vas još jednu stvar. Gospodin Plenković je na onoj presici, kad je rekao da možemo, svi smo ljudi, prosvjed 5 godina, rekao jednu zanimljivu stvar koja je dosta promakla. A to je da je došla ekipa iz Fitcha, iz kreditne agencije, i po onome što je on rekao, se daje zaključiti da su oni njemu rekli da rating koji će Fitch dati Hrvatskoj ovisi od stopi procijepljenosti. Dakle, da li je gospodin Plenković onda ucijenjen? Tako je. Evo, sad ste počeli zaključivati. Mislite da će išta od ovog doći u mediju? Neće. Znači, vi hoćete reći da je naša vlada ucijenjena? Da. Sve vlade su ucijenjene. I da novinari to ne izvještavaju. Sve vlade su ucijenjene. Zašto? Objasnite mi zašto. Imamo emisiju kao što je Provjereno, koja je super emisija. Nema što ne istražuju, nema kome se dobiva metlom po glavi novinara. Svaka je čast. Gdje je istraživačko novinarstvo? Gdje su novinari da istraže ugovor? Vlada. Gdje su novinari da našeg dragog ministra koji je trebao biti u izolaciji, koji je uhvaćen, nije dobio kaznu? Gdje su novinari? Koji ministar, kog mislite? Aladrović. Ima određeno samo izolaciju, bio u šetnji kraj. A kako gledate recimo njegovu retoriku? On je dosta onako mlad, ja ga doživljavam kao tehnomenadžera, ima onako 40 godina. Ali on je prvi počeo spominjati otkaze, onako dosta, pa ja bih rekao dosta sirovo govoriti o tome. Čemu mi pričamo? Ako sirovo kad je istina, Ni jedan, ja sam danas ni doživjela drugi, otkaz. ni treći, ni četvrti ne mogu donijeti ni jedan zakon samovoljno. Jer da ima zdrave logike, da rade po principu logike. Ako lockdown ne funkcionira, ako cijepivo ne funkcionira, zašto se inzistira? Koji je logički razlog da se inzistira na tome? Nisam medicinar, mogu ja vam... Nisam medicinar.